Svi koji se bave osobnim podacima vjerojatno su čuli onaj savjet, ma samo uzmi privolu, tako si najsigurniji. E pa, što ako je upravo suprotno? Što ako je privola često najrizičniji, a ne najsigurniji put? U ovom kratkom pregledu srušit ćemo taj mit i pokazati kako se ispravno upravlja privolom, od početka do kraja. Idemo odmah u glavu. Mit je da je privola nekakav univerzalni ključ koji rješava sve probleme. Stvarnost potpuno drugačija. Privola je kao kirurški skalpel, nevjerojatno korisna ako se koristi ispravno, ali jako opasna ako ne znate što radite. A zašto? Pa zato što mora biti dobrovoljna, mora biti dokaziva i, što je najvažnije, osoba je može povući kad god to poželi. A to znači da vi morate biti spremni reagirati i to odmah. Evo nešto što se često zaboravlja. GDPR nam daje 6 pravnih temelja za obradu podataka. Privola je samo jedan od njih. Ona je potpuno ravnopravna s ugovorom, pravnom obvezom ili legitimnim interesom. Nije nikakav glavni ili defaultni temelj. Posao je analizirati svrhu obrade i onda odabrati najprikladniji temelj. Privola nije prečac, ona je specifičan alat za vrlo specifične situacije. Dobro, recimo da ste nakon analize zaključili da je privola ipak pravi put. Kako sada biti siguran da je valjana? Sve se svodi na 4 ključna uvjeta. Zamislite ih kao 4 stupa na kojima sve stoji. Ako jedan padne, ruši se cijela konstrukcija. U redu, idemo redom. Prvo, privola mora biti dobrovoljna. To znači da osoba mora imati stvarnu slobodu izbora, mora moći reći ne bez da snosi bilo kakve negativne posljedice. Znači nema ucjena ili uvjetovanja usluge. Drugo, mora biti specifično. Morate točno i jasno reći za koju svrhu tražite podatke. Nema više onih općenitih fraza tipa za poboljšanje naših usluga. Ako imate više svrha, trebate i više zasebnih privola. Treći uvjet, informiranost. Osoba mora znati tko ste, koje podatke točno prikupljate, zašto vam trebaju, koliko dugo ćete ih čuvati i koja sve prava ima. I četvrto, mora biti nedvosmislena. Mora postojati jasna aktivna radnja. To je ona kvačica u kućici koja, naravno, nije unaprijed označena. Ili potpis ili klik na gumb, šutnja ili neaktivnost, nikad, ali baš nikad nisu privola. A sada idemo na grešku koju viđam, skoro svugdje. To je pokušaj da se smisli jedna, savršena, univerzalna rečenica za privolu koja bi trebala pokriti sve moguće situacije. Zvuči super efikasno, zar ne? U stvarnosti to je pravna zamka. Zašto je to zamka? Pa sjećate se onih pravila o specifičnosti i informiranosti. Takva generička rečenica gotovo sigurno pada na oba ta testa. Jednostavno je nemoguće jednom rečenicom kvalitetno objasniti različite svrhe i sve što ide uz njih. Zato je ispravan put zapravo vrlo jednostavan i logičan. Prvi korak, jasno definirajte svrhu obrade. Drugi korak, za tu svrhu odaberite najbolji pravni temelj. I tek onda, ako se ispostavi da je to privola, sjednite i sastavite tekst koji je precizan, jasan i specifičan samo za tu jednu svrhu. Dobro, sad znamo kako dobiti valjanu privolu, ali tu priča tek počinje. Dobiti privolu nije cilj, to je samo startna linija. Privola nije dokument koji se spremi u neku mapu i zaboravi. Ne, ona ima svoj životni ciklus koji se sastoji od 4 ključne faze. Prva faza je, naravno, prikupljanje. Tu primjenjujemo ona 4 zlatna pravila o kojima smo malo prije govorili. Zatim slijedi pohrana. Super, imamo privolu. Ali gdje je dokaz? Morate imati siguran i organiziran sustav gdje čuvate dokaze, tako da ih možete pronaći odmah. Treća faza je korištenje. Ovo je stvar discipline. Ako ste dobili privolu za slanje newslettera, onda podatke koristite samo za to. Ni milimetar lijevo ili desno. I konačno, četvrta i često najviše zanemarena faza, povlačenje. Osoba mora moći povući privolu jednako lako kao što je i dala. A s vaše strane morate imati spreman i uhodan proces koji se automatski pokreće da biste zaustavili obradu podataka. I ovo nas dovodi do jedne od najvažnijih realnosti GDPR-a. Teret dokazivanja je na vama, voditelju obrade. Nije dovoljno samo reći, ali imamo mi privolu. Morate je moći i dokazati. U svijetu GDPR-a vrijedi jednostavno pravilo. Ono što nije zapisano, nije se ni dogodilo. A kako izgleda dobar dokaz? Pa zamislimo da vam dođe nadzorno tijelo. Dobar zapis o privoli mora moći odgovoriti na ova pitanja. Kada je točno privola dana? Morate imati vremenski žig.
Na što je točno osoba pristala? Morate imati spremljenu točnu verziju teksta koju je vidjela. Kako je pristala? Je li to bio klik, kvačica, potpis? Gdje je taj dokaz pohranjen? I naravno, kakav je trenutni status te privole? Je li još uvijek aktivna ili je možda povučena? Bez ovih elemenata, vaša obrana je blago rečeno vrlo tanka. Dakle, da zaključimo. Privola nije čarobni štapić. To je specifičan pravni temelj sa strogim pravilima. Ona je izuzetno moćan alat, ali samo ako je tretirate s poštovanjem koje zaslužuje. Pazeći da je dobrovoljna, specifična, informirana, nedvosmislena i da aktivno upravljate njome kroz cijeli njezin životni ciklus. I za sam kraj ostavljam vam jedno pitanje za razmišljanje, pravi mali test stanja u vašoj organizaciji. Da vam sada netko iz nadzornog tijela dođe i kaže pokažite mi dokaz o privoli za ovu osobu. Biste li ga mogli naći za manje od 30 sekundi? Ako je odgovor ne ili nisam siguran, znate što vam je činiti. Naravno, vrijedi napomenuti da je ovaj sadržaj isključivo edukativnog karaktera i ne predstavlja pravni savjet, već služi boljem razumijevanju pravila GDPR-a.